Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. Krenut ćemo sa novom nastavnom cjelinom trigonometrijske jednadžbe i nejednadžbe. Današnja lekcija ima naslov Osnovne trigonometrijske jednadžbe. Što su to uopće trigonometrijske jednadžbe? To su one jednadžbe u kojima se pojavljuje trigonometrijska funkcija nekog nepoznatog kuta ili broja. Na primjer, sinus od x jednako korijen iz 3 kroz 2. Dakle, poznata nam je vrijednost trigonometrijske jednadžbe, ali nam je nepoznat kut, odnosno ovaj broj x. Danas ćemo se baviti trigonometrijskim jednadžbama oblika a puta sinus bx plus c jednako neki broj d, b puta kosinus, odnosno možemo ovdje staviti također a kao u gornjoj jednadžbi, bx plus c jednako d. Isto tako sa funkcijom tangens. Ili funkcija kotangens. U ovoj jednadžbi a, b, c i d. Su bilo koji realan broj. Zapisujemo to ovako, elementi skupa R. Dakle, to su nam poznate vrijednosti. Ono što je nepoznato je ovaj ovdje x koji označava kut ili općenito neki broj. Riješiti trigonometrijsku jednadžbu znači odrediti sve vrijednosti koje može imati taj broj x. Trigonometrijska jednadžba nema uvijek rješenja. Na primjer, jednadžba sinus od x jednako 3. Znamo da je funkcija sinus omeđena i da može poprimiti vrijednosti između minus 1 i 1, uključujući te granice. Međutim, sinus x ako izjednačimo sa 3, tada možemo zaključiti da ova jednadžba nema rješenja. Nema rješenja. Ukoliko trigonometrijska jednadžba ima rješenja, onda ih ima beskonačno mnogo. Znamo da su trigonometrijske funkcije periodične. Funkcije sinus i kosinus sa osnovnim periodom 2pi, a funkcije tangens i kotangens sa osnovnim periodom pi. Pa na osnovna rješenja, kad nadodamo te periode, dobit ćemo beskonačno mnogo rješenja. Pogledajmo sada kako se rješava trigonometrijska jednadžba. Dakle, odredimo sve x za koje vrijedi da je sinus od x jednak korijen iz 3 kroz 2. Služit ćemo se brojevnom kružnicom. Sinus očitavamo ovdje na intervalu od minus 1 do 1. Korijen iz 3 kroz 3 je približno 0,86, odnosno nalazi se ovdje. Važno je da znamo koji kut iz prvog kvadranta ima tu vrijednost za sinus.
Ovo su tablične vrijednosti i već znamo da je to kut od pi trećina. Ovo je jedno od rješenja te jednadžbe. Drugo nalazi se sa suprotne strane. Znači, povučemo ovu okomicu i vidimo koja su to dva rješenja. Već znamo da je ovdje kut od dvije pi trećine, ali kako ćemo ga općenito računati? Dakle, u prvom kvadrantu x iznosi pi trećina. Kad tražimo rješenje u drugom kvadrantu, onda od pi oduzimamo naše prvo rješenje. Dakle, x je jednako pi minus pi trećina. Pi minus pi trećina, to su dvije pi trećine. Ova dva rješenja koja smo našli, označimo ih sa x1 i x2, su rješenja u intervalu od 0 do 2 pi. Međutim, mi tražimo sva rješenja x za koja vrijedi ova jednakost, a znamo da je funkcija sinus periodična s periodom 2 pi, pa ih zapisujemo ovako. X je jednako, prvo naše rješenje, pi trećina, plus 2k pi. Dakle, dodajemo pune krugove beskonačno mnogo puta. Ovaj k nam je poznat od prije, to je cijeli broj. Osim toga, x ima rješenje 2 pi trećine, također plus 2k pi. Svakako moramo istaknuti što je ovaj k. To se rješenje također može zapisati u obliku skupa brojeva. X je element iz skupa i sad navedemo naša rješenja. Pi trećina plus 2k pi, 2 pi trećine plus 2k pi i naravno u indeksu ovdje možemo zapisati da je k element z. Riješili smo ovu trigonometrijsku jednadžbu. Pogledajmo u sljedećim primjerima kako se rješavaju trigonometrijske jednadžbe sa funkcijom kosinus, odnosno sa funkcijom tangens. Kosinus od x je jednako minus koren iz 2 kroz 2, dakle negativna vrijednost. Nacrtajmo za početak brojevnu kružnicu. I označimo minus koren iz 2 kroz 2, to je otprilike minus 0,7, na kosinusu, ovdje je naravno minus 1 i ovdje 1. Označimo također koren iz 2 kroz 2. Kolika je vrijednost x u prvom kvadrantu? U prvom kvadrantu rješenje bi bilo pi šestina. Međutim, x-evi koji imaju za kosinus negativno rješenje, ovo ovdje, nalaze se u drugom i trećem kvadrantu. Ovdje i ovdje. Kako ćemo doći do tih kutova? Ovaj je od pi u negativnom smjeru, odmaknut za pi šestina, a ovaj ovdje u pozitivnom. Što znači da ćemo u drugom kvadrantu rješenje odrediti ovako. Pi minus pi šestina. Odmaknut je u negativnom smjeru, pa oduzimamo. To je 5 pi šestina. U trećem kvadrantu je u pozitivnom smjeru, pa je x jednak pi plus pi šestina. To je 7 pi šestina. Funkcija kosinus je periodična s periodom 2 pi. Tražimo sva rješenja, pa ih moramo tako i zapisati. Dakle, x je jednako prvo rješenje, 5 pi šestina plus 2k pi i x je jednako 7 pi šestina plus 2k pi. Pritom je naravno k
cijeli broj. Ovo su sva rješenja ove jednakosti. Tangens od x jednako korijen iz 3 kroz 3. Pogledajmo za početak na brojevnoj kružnici. Ovdje očitavamo tangens, tu je vrijednost 0, u ravnini s kružnicom je vrijednost 1. Korijen iz 3 kroz 3 je približno 0,6. On se nalazi ovdje. Povucimo pravac kroz korijen iz 3 kroz 3 i kroz ishodište. On sječe brojevnu kružnicu u ove dvije točke koje su rješenja od naše jednakosti. Ovdje znamo da je rješenje pi trećina, odnosno pi šestina je ovaj donji kut 30 stupnjeva. Dakle, x je jednako pi šestina. To je rješenje u prvom kvadrantu. Za funkcije tangens i kotangens dovoljno je naći jedno rješenje. Uočimo da je ono sljedeće udaljeno točno za pi, odnosno točno za 180 stupnjeva, a to je upravo i osnovni period funkcije tangens. Tako da, ovo je rješenje koje smo zapisali u intervalu od 0 do pi, a ukupno rješenje, odnosno svi x-evi koji zadovoljavaju ovu jednakost, je pi šestina plus k puta pi, gdje je k element cijeli broj. Dakle, za funkciju sinus i kosinus moramo odrediti oba rješenja i dodajemo 2k pi, a za funkciju tangens i kotangens dovoljno je odrediti jedno rješenje i dodati k puta pi, gdje je k cijeli broj. Ovime smo završili nastavnu lekciju. Pogledajmo sada u sljedećim zadacima kako se rješavaju trigonometrijske jednadžbe. U prvom zadatku sinus x je jednako korijen iz 2 kroz 2, odnosno sinus x je jednako minus korijen iz 2 kroz 2. Dakle, naći ćemo sva rješenja koja će biti smještena u ovom slučaju u prvom i drugom kvadrantu, u ovom slučaju u trećem i četvrtom kvadrantu, te ćemo tako pokazati kako se nalaze kutovi u svim kvadrantima na temelju onog poznatog iz prvog. Određujemo sva rješenja, dakle moramo imati na umu periodičnost. Sinus x je korijen iz 2 kroz 2. Korijen iz 2 kroz 2 na sinusu je otprilike ovdje i kut u prvom kvadrantu koji ima toliku vrijednost sinusa je pi četvrtina. Toliku vrijednost za sinus ima i ovaj ovdje kut u drugom kvadrantu. Dakle, rješenja su nam ovdje i ovdje. U drugom kvadrantu rekli smo do rješenja uvijek dolazimo tako da od pi oduzmemo rješenje iz prvog kvadranta. A ono ovdje iznosi 3 pi četvrtine. Što znači da su sva rješenja pi četvrtina plus 2k pi i 3 pi četvrtine plus 2k pi. Ne smijemo zaboraviti uvijek zapisati što je to k. K je bilo koji cijeli broj. U B zadatku sinus x iznosi minus korijen iz 2 kroz 2. Već znamo da je rješenje za x, za vrijednost korijen iz 2 kroz 2, u prvom kvadrantu pi četvrtina. Dakle, u prvom kvadrantu x bi bio pi četvrtina.
označimo na sinusu minus korijen iz 2 kroz 2. Koji su to kutovi na brojevnoj kružnici? Pa ovaj i ovaj imaju rješenje za sinus toliku vrijednost. Nalaze se u trećem i četvrtom kvadrantu. Kako ćemo doći do kuta iz trećeg kvadranta? Pa rekli smo ovako. Moramo isprženom kutu, dakle pi, dodati onu vrijednost iz prvog kvadranta. Dakle, u trećem x je pi plus pi četvrtina. A to iznosi 5 pi četvrtina. U četvrtom kvadrantu kut nalazimo tako da od punog kuta, odnosno 2 pi, moramo se vratiti do našog kuta, dakle moramo oduzeti pi četvrtina. Od punog kuta oduzimamo pi četvrtina. Ovdje ih je 8 minus 1, sve skupa 7. Sad možemo zapisati sva rješenja, a ona glase ovako. 5 pi četvrtina plus 2k pi zbog periodičnosti i 7 pi četvrtina plus 2k pi, pri čemu je k cijeli broj. Evo. Ponovimo dakle još jedan put. Kada tražimo odgovarajući kut u drugom kvadrantu, onda od isprženog kuta oduzimamo referentni kut iz prvog kvadranta. U trećem kvadrantu isprženom kutu dodajemo rješenje u prvom kvadrantu, a u četvrtom kvadrantu od punog kuta oduzimamo ono rješenje iz prvog kvadranta. Riješili smo zadane jednadžbe. Riješimo sada jednadžbe sa funkcijama kosinus. Ova je već u odgovarajućem obliku, pa možemo odmah krenuti. Ovdje očitavamo kosinus, ima vrijednosti od minus 1 do 1. Korijen iz 2 kroz 2 je približno 0,7 i nalazi se ovdje. U prvom kvadrantu znamo da kut x iznosi točno pi četvrtina. To je ovaj ovdje. Drugo rješenje, znači ovo je jedno od rješenja, a drugo nalazi se sa donje strane, u četvrtom kvadrantu. Rješenje u četvrtom kvadrantu tražimo tako da od punog kuta oduzmemo onaj iz prvog kvadranta. 2 pi minus pi četvrtina, to je sve skupa 7 pi četvrtina. Konačno rješenje je dakle pi četvrtina plus 2k pi i 7 pi četvrtina plus 2k pi. K je cijeli broj. Ova jednadžba je zadana malo drukčije. Dakle, ovdje je već pojednostavljena. S lijeve strane nam je samo kosinus i možemo krenuti odmah sa rješavanjem. Ovdje moramo napraviti nekoliko pojednostavljenja. Za početak, ono što je dodato ili oduzeto prebacuje se na drugu stranu. Minus korijen iz 3. Osim toga, ovdje mora biti kosinus sam. Dakle, moramo se riješiti ove dvojke. Podijelimo sa 2. Kosinus od x jednak je minus korijen iz 3 kroz 2.
Sada možemo krenuti s rješavanjem. To je minus 1, to je 1 na kosinusu, minus koren iz 3 kroz 2 je ovdje. Koren iz 3 kroz 2 bi bio sa ove strane. X-evi koji su rješenja ove jednadžbe su ovaj sa gornje strane i sa donje strane od minus koren iz 3 kroz 2. Oni se nalaze u drugom i trećem kvadrantu. Odredimo za početak što bi bilo rješenje, odnosno koji je x u slučaju kada tražimo u prvom kvadrantu. To je ovaj ovdje kut i znamo da iznosi pi šestina. U drugom kvadrantu x tražimo tako da od pi oduzmemo pi šestina, a to je 5 pi šestina. To je ovo rješenje. U trećem kvadrantu kut nalazimo tako da pi dodamo pi šestina. To iznosi 7 pi šestina. Dakle, ova dva rješenja su tražena rješenja u intervalu od 0 do 2 pi. Međutim, trebamo odrediti sva rješenja, pa zbog periodičnosti ona su jednaka 5 pi šestina plus 2 k pi i 7 pi šestina plus 2 k pi. K element skupa cijelih brojeva. I to je rješenje naše jednadžbe. U sljedećem zadatku odredimo sva rješenja jednadžbi. U prvoj je funkcija tangens, moramo prvo ovu jednadžbu preoblikovati. Koren iz 3 tangens x plus 1 prelazi na drugu stranu i postaje minus 1. Zatim, dijelimo sa onime što je uz tangens, podijelimo sa koren iz 3. Dobit ćemo ovako. Tangens od x je minus 1 kroz koren iz 3. Koren nam ne smije ostati u nazivniku, pa ćemo racionalizirati. Puta koren iz 3 kroz koren iz 3. Tangens x iznosi minus 1 puta koren iz 3 je minus koren iz 3, a koren iz 3 puta koren iz 3 je 3. Dobro, krenimo sada sa rješavanjem. Povučemo tangens minus koren iz 3 kroz 3. Znamo da je ovdje 0. Ovdje je 1, tu je koren iz 3 kroz 3. Sa suprotne strane u ravnini kružnice je minus 1 i ovdje minus koren iz 3 kroz 3. U prvom kvadrantu koliko bi iznosio x, dakle u slučaju vrijednosti pozitivne koren iz 3 kroz 3? To je ovaj ovdje kut, kut od 30 stupnjeva i iznosi u radijanima zapisano pi šestina. To je u prvom kvadrantu. Međutim, vrijednost tangensa je negativna i rješenja se nalaze, povucimo dakle kroz minus koren iz 3 kroz 3 i kroz ishodište pravac. I vidimo da nam se rješenja nalaze ovdje, dakle u drugom i ovdje u četvrtom kvadrantu. Funkcija tangens periodična je sa osnovnim periodom pi i dovoljno je odrediti samo jedno rješenje, ovo u drugom kvadrantu, a onda sljedeće je udaljeno točno za pi i pojavit će se u onom našem konačnom zapisu plus k puta pi. Dakle, ako je rješenje u prvom kvadrantu pi šestina, u drugom kvadrantu rješenje tražimo tako da od punog kuta
sada oduzmemo tih pi šestina. Dakle, pi minus pi šestina, x je jednako 5 pi šestina. To je ovo rješenje. Konačno rješenje je zato 5 pi šestina plus k puta pi. Evo ga. Naravno, k je element z. To nikad ne smijemo zaboraviti napisati. Ovo rješenje mogli bismo lako odrediti. Ono je od 2 pi spušteno prema dolje za pi šestina. Dakle, to bi bilo sve skupa 11 pi šestina. Međutim, ako 5 pi šestina dodamo 1 puta pi, to je 6 pi šestina. Dakle, u ovom zapisu za k jednako 1 je sadržano upravo ovo rješenje. Pa je dovoljno zapisati samo ovo prvo. 3 kotangens x minus korijen iz 3 je jednak 0. Preoblikujemo za početak. Prebacimo, dakle, korijen iz 3. Podijelimo sa 3. Kotangens od x jednak je korijen iz 3 kroz 3. Evo, ovdje je vrijednost 0 na kotangensu, ovdje je vrijednost 1, s druge strane minus 1. Korijen iz 3 kroz 3 je otprilike ovdje. Koji kutovi, odnosno koje točke na brojevnoj kružnici imaju toliku vrijednost za kotangens, povučemo uvijek pravac kroz tu vrijednost i kroz ishodište. I vidimo da su naše rješenja ovdje u prvom kvadrantu i ovdje u trećem. Moramo odrediti ovo rješenje u prvom kvadrantu. Ono je tablična vrijednost i iznosi pi trećina. Prema tome, konačno rješenje je pi trećina plus k puta pi k element z. Riješimo sada sljedeće jednadžbe. U četvrtom zadatku trebamo odrediti jednakosti sinus x jednako 0, 1 i minus 1. Sinus od x jednako 0. To je ova ovdje vrijednost na sinusu. Kutovi koji imaju toliku vrijednost sinusa nalazi se od te vrijednosti desno, to je ovaj, i lijevo, ovaj ovdje. Tu možemo zapisati općenito sa 0, a ovdje je pi. To su rješenja u intervalu od 0 do 2 pi. X je jednako 0 i x je jednako pi. Možemo ih ovako numerirati. Međutim, zbog periodičnosti rekli bismo ovako. X je jednako 0 plus 2 kapi i pi plus 2 kapi, gdje je k element od z. Ovo su sva rješenja prve jednadžbe, sinus od x jednako 0. Uočimo dakle da se naša rješenja nisu nalazila u kvadrantima, nego točno na ovim prijelazima, na granici između prvog i četvrtog, te na granici između drugog i trećeg. Ovo je jedan od specijalnih slučajeva koje treba imati na umu. K
Kraće, mogli smo zapisati ova rješenja uz pomoć samo jedne jednakosti. Vidimo da je drugo rješenje u odnosu na prvo udaljeno točno za polovicu kruga, odnosno točno za pi. Pa bismo mogli reći ovako. Konačno rješenje je 0 plus k puta pi. 0 plus k puta pi je samo k pi, odnosno x je jednako k pi k element z. Ovo je drugi način za zapisati isto rješenje i svejedno je koji od ova dva ćemo na kraju napisati. Pogledajmo ovdje. Ako bismo uvrstili da je k jednak 0, 0 puta pi je 0. Zatim k je 1, 1 puta pi je pi. 2 puta pi je 2pi. Dakle, točno pogađamo ova dva rješenja koja i jesu rješenja date jednadžbe. U sljedećem primjeru sinus od x jednako 1. To je ova ovdje gornja vrijednost. I samo 1 od svih kutova, čije su završni krakovi na ovoj kružnici, samo kut od pi pola ima tu vrijednost sinusa. Pa pišemo x je jednako pi pola. To je jedino rješenje iz intervala od 0 do 2 pi, a zbog periodičnosti rješenja su pi pola plus 2 k pi k element z. Znači, ovo je jedna od situacija kada ćemo za rješenje trigonometrijske jednadžbe sa funkcijom sinus imati samo jedan broj u intervalu od 0 do 2 pi plus, naravno, zbog periodičnosti sva ostala rješenja. Druga takva situacija je kada je sinus od x jednak minus 1. Minus 1 sinus postiže ovdje, a to je 1, 2, 3 pi polovica. Dakle, rješenje u intervalu od 0 do 2 pi bi izgledalo ovako. A sva rješenja 3 pi pola plus 2 k pi k element z. Vrlo sličnu situaciju imamo kod određivanja rješenja jednadžbi kosinus od x jednako 0, kosinus od x jednako 1, kosinus od x jednako minus 1. Vrijednost kosinusa 0 je također ovdje, tu je minus 1 i tu je 1. Koji su kutovi koji imaju za kosinus vrijednost 0? To je ovaj gornji i ovaj donji. Znači, uvijek ih tražimo iznad i ispod tražene vrijednosti. Ovdje je pi pola, a ovdje je 3 pi pola. I to su rješenja u intervalu od 0 do 2 pi. Znači, u jednom punom krugu, odnosno unutar glavne mjere, rješenja su pi pola i 3 pi pola. Zapišimo sva rješenja. To su pi pola plus, naravno, 2 k pi i 3 pi pola plus 2 k pi k element z. Jednako kao i ovdje, mogli bismo ih kraće zapisati. Jedno rješenje je od drugog udaljeno točno za pi. Znači, ako ovome nadodamo pi, doći ćemo ponovno u rješenje jednadžbe, pa ako opet dodamo pi, opet dolazimo u rješenje jednadžbe i tako dalje. Drugi način zapisivanja ovog rješenja je pi pola plus samo k pi, k element od z. Možemo zapisati na jedan od ova dva načina.
Oba su točna. Da vidimo dalje. Kosinus od x jednako 1. To je ovdje. I to je kut čija je mjera 0. X iznosi 0. To je jedino rješenje u intervalu od 0 do 2 pi, a sva rješenja glase ovako. 0 plus 2k pi, a kad nuli dodamo 2k pi, dobit ćemo točno to, 2k pi. Ovo je rješenje pod b. Pod c, kosinus od x jednako minus 1. To je ova vrijednost i tu je kut pi. Jedino rješenje u intervalu od 0 do 2 pi, a sva su pi plus 2k pi, k cijeli broj. Ovo su specijalne situacije koje se mogu dogoditi pri određivanju rješenja nekih trigonometrijskih jednadžbi. Valja ih imati na umu. Odredimo sva rješenja sljedećih jednadžbi. 3 sinus x plus 2 jednako 0. Moramo je preoblikovati. 3 sinus x jednako minus 2. Podijelimo sa 3. Sinus od x jednako minus 2/3. Evo, doveli smo je do odgovarajućeg oblika. Minus 2/3, to nije tablična vrijednost, što znači da ćemo rješenje za x morati tražiti uz pomoć kalkulatora. Potražimo za početak rješenje u prvom kvadrantu. To znači da rješavamo jednakost sinus od x jednako 2/3. Koliko iznosi taj x? Kalkulator postavimo na stupnjeve, pa ćemo rješenje dobiti u stupnjevima. Moramo stisnuti shift sinus od u zagradi 2 podijeljeno sa 3. Dakle, obzirom da tražimo rješenje x, a ne vrijednost funkcije sinus, moramo prvo pritisnuti shift. Ono što smo dobili glasi ovako, 41,8103 i tako dalje, to je vrijednost u stupnjevima. Ako želimo stupnjeve minute sekunde, onda pritisnemo još tipku za stupnjeve minute sekunde. X je jednak 41 stupanj, 48 minuta i 37 sekundi. Ovo bi bilo rješenje u prvom kvadrantu. Sinus iznosi minus 2/3. Naznačimo gdje je to. Tu je 0, tu je minus 1. Minus 2/3 je otprilike ovdje. Rješenja su dakle u trećem i u četvrtom kvadrantu. Kako ćemo doći do rješenja u trećem kvadrantu? A rekli smo ovako. Od ispruženog kuta ovaj je udaljen točno za onu vrijednost u prvom kvadrantu. Dakle, kutu od pi, ili u ovom slučaju, obzirom da rješavamo u stupnjevima, znači kutu od 180 stupnjeva, moramo dodati ovu ovdje vrijednost. 180 plus 41, to će biti sve skupa. 221 stupanj i još nadopišemo minute i sekunde. To je rješenje u trećem, a u četvrtom kvadrantu kut tražimo tako da od punog, dakle od 360 stupnjeva, oduzmemo, moramo se spustiti do ovog kuta, oduzmemo vrijednost iz prvog kvadranta. Dakle, od 360 stupnjeva oduzmemo 41 stupanj, 48 minuta i 37 sekundi. Taj kut ima ovoliku mjeru. 318 minuta stupnjeva, 11 minuta, 23
sekunde. Sva rješenja su sada ova. X je jednako prvo naše rješenje, 37 sekundi, plus 2kπ smo pisali kad su u pitanju radijani, a sad su u pitanju stupnjevi, pa pišemo k puta puni krug, puni kut, odnosno 360 stupnjeva. I naravno, ovo drugo rješenje, 318, 11, 23, plus k puta 360 stupnjeva. K je cijeli broj. Ovo su tražena rješenja. Nastavimo dalje. 4 kosinus x minus 1. Moramo je preoblikovati za početak. Jednako je 1 kosinus od x jednako 1 četvrtina. Kosinus nam je pozitivan, pozitivne vrijednosti, u prvom i četvrtom kvadrantu. Rješenje u prvom kvadrantu tražimo uz pomoć kalkulatora, jer ovo nije tablična vrijednost. Dakle, x je jednako, opet moramo izračunati, shift kosinus u zagradi podijelimo 1 sa 4. U stupnjevima, minutama, sekundama taj kut glasi ovako. 75 stupnjeva, 31 minuta, 21 sekunda. Trebamo još odrediti rješenje u četvrtom kvadrantu. Da bismo došli do rješenja u četvrtom, rekli smo od 360 oduzimamo ovu vrijednost. 360 stupnjeva minus 75 stupnja, 31 minuta i 21 sekunda. To je 284 stupnjeva, 28 minuta i 39 sekundi. Ovo su rješenja u intervalu od 0 do 2pi, a da bismo dobili sva, pišemo. Plus 360 stupnjeva puta k. Ili ljepše k puta 360. Ali ista stvar. K cijeli broj. Evo ga. Riješimo još jednadžbu sa tangensom. 7 tangens x jednako 2. Podijelimo sa 7 tangens od x jednako 2 sedmine. Pozitivna je vrijednost, a tangens ima pozitivnu vrijednost u prvom i trećem kvadrantu. Rješenje u prvom kvadrantu, obzirom da nije tablična vrijednost, također tražimo uz pomoć kalkulatora. Shift tangens od 2 sedmine. Nemojte zaboraviti uvijek te 2 sedmine staviti unutar zagrade. Kut u ovom slučaju iznosi 15 stupnjeva, 56 minuta i 43 sekunde. Obzirom da je riječ o funkciji tangens, već možemo napisati konačno rješenje. X je tih 15 stupnjeva, 56 minuta, 43 sekunde plus k puta 360 stupnjeva. Ne 360 stupnjeva, riječ je o tangensu, dodajemo samo pi, odnosno 180 stupnjeva. K je cijeli broj. I ovo je rješenje tražene jednakosti.
riješimo sljedeće jednadžbe. Za početak uočimo da se unutar funkcije sinus, dakle argument, sastoji od zbroja x plus pi trećina. Navikli smo da ovdje piše samo x, y, t, dakle samo jedan znak, a u ovom slučaju imamo zbroj. Napravit ćemo zamjenu. Napisat ćemo x plus pi trećina. Neka je to neki broj t. Označimo si tu zamjenu. Kasnije ćemo se morati ovdje vratiti. Ako smo umjesto x plus pi trećina stavili oznaku t, to onda izgleda ovako. Sinus od t jednako korijen iz 2 kroz 2. Ovo znamo riješiti. Sinus je pozitivan, ima pozitivne vrijednosti u prvom i drugom kvadrantu. U prvom kvadrantu t će iznositi pi četvrtina. A u drugom t je pi minus pi četvrtina, odnosno 3 pi četvrtine. Naravno da ćemo zbog periodičnosti općenito dodati plus 2k pi. I ovdje i ovdje. Ono što smo za sad našli su rješenja za t, a nas zanima koliko je x. Riješiti ovu jednadžbu, znači odrediti sve x-eve. Pa se vratimo sad sa t ovdje. U zamjenu pišemo x plus pi trećina jednak je t. A t iznosi u prvom slučaju pi četvrtina. U drugom slučaju 3 pi četvrtine. Dodajmo odmah onih 2k pi. Sada moramo iz ove dvije jednakosti odrediti koliki je x. X je jednak pi četvrtina minus pi trećina, kad smo ovo prebacili na drugu stranu, plus 2k pi, odnosno x je jednak. Ovo kad svedemo na zajednički nazivnik, to je 12, imamo 3 pi minus 4 pi, plus 2k pi. X je jednako minus pi dvanaestina plus 2k pi. To je jedno rješenje za x. Ako ne želimo da je rješenje zapisano u negativnom obliku, možemo na ovaj kut dodati jedan puni kut. Time, na taj način ćemo dobiti kongruentan kut, odnosno vrijednost će i dalje, ova jednakost će i dalje vrijediti. Dvanaestine. Ako dodajemo 2pi, 2pi je 24pi dvanaestine, minus 1, to bi bilo 23pi dvanaestine i naravno plus 2k pi. Dobro je i jedno i drugo rješenje. Pogledajmo sad ovdje. X je jednako 3pi četvrtine minus pi trećina plus 2k pi. Opet svedemo na zajednički nazivnik. Tu smo proširili sa 3, pa imamo 9pi. Ovdje sa 4, pa imamo 4pi. 9 minus 4, to je 5 pi dvanaestina plus 2k pi. K je naravno cijeli broj. Rješenja naše jednadžbe su minus pi dvanaestina ili 23 pi dvanaestina plus 2k pi
i 5 pi dvanaestina plus 2 k pi k element z. Druga jednadžba. Moramo je za početak preoblikovati. Ovdje nam je korijen iz 3 s kojim ćemo morati dijeliti. Minus 1 sa druge strane je 1. Podijelimo sa korijenom iz 3. Jedan kroz korijen iz 3. Ovo naravno moramo racionalizirati. Jedan puta korijen iz 3 je korijen iz 3. Korijen iz 3 puta korijen iz 3 je 3. Znači, kotangens od x plus pi šestina iznosi korijen iz 3 kroz 3. Opet ovdje imamo jedan zbroj i uvedimo zamjenu. Neka je x plus pi šestina jednak nekom broju t. Sada naša jednadžba glasi ovako. Kotangens od, ovo smo nazvali t, iznosi korijen iz 3 kroz 3. Korijen iz 3 kroz 3, to je pozitivna vrijednost. Rješenje za t je u prvom kvadrantu. Ovo je ujedno i tablična vrijednost, te znamo da t iznosi pi trećina, izraženo u radijanima ili 60 stupnjeva. To je ujedno i jedino rješenje koje nas zanima jer je u pitanju kotangens. Vratimo se sada u zamjenu i pišemo x plus pi šestina jednako pi trećina i naravno zbog periodičnosti plus k puta pi. Odredimo x, pi trećina, ovo je sa druge strane minus pi šestina, plus k pi. Zajednički nazivnik je 6, imamo 2 pi šestine minus 1, to je pi šestina plus k pi. K element od z. Odredimo sva rješenja sljedeće jednadžbe. Vidimo da ćemo je morati malo pojednostavniti, odnosno preoblikovati, prebaciti ovaj broj, podijeliti sa 2. Osim toga, u argumentu nam se nalazi razlika, možemo i odmah napraviti zamjenu da bismo dalje što manje pisali. Dakle, ovo ćemo nazvati t. Zamijenit ćemo x kroz 3 minus pi četvrtina sa nekim brojem t. Pa pišemo 2 kosinus od t minus 1 jednako 0. 2 kosinus od t jednako 1. Kosinus od t, kad podijelimo sa 2, iznosi 1/2. Tu je vrijednost minus 1, tu je 0, tu je 1 na kosinusu. 1/2 je upravo ovdje. I kutovi koji imaju toliku vrijednost za funkciju kosinus nalaze se u prvom i u četvrtom kvadrantu. U prvom kvadrantu, obzirom da je ovo tablična vrijednost, znamo da t svakako iznosi pi trećina. U četvrtom kvadrantu rješenje tražimo tako da od punog kuta, odnosno 2pi, oduzmemo pi trećina. 2pi, to su 6pi trećina, minus ova 1, sve skupa ih je 5. Evo, ovo su rješenja za t u intervalu od 0 do 2pi.
Sad se vraćamo u zamjenu, a tu ćemo uvrstiti i onu periodičnu, znači moramo dodati plus 2 kapi i plus 2 kapi za jedno i drugo rješenje. Dakle, odredili smo te, uvijek se s time vraćamo u zamjenu jer trebamo odrediti onu početnu nepoznanicu x. Pišemo x trećina minus pi četvrtina jednako je. Pi trećina je prvo rješenje, naravno plus 2 kpi. Osim toga imamo isto ovo, x trećina minus pi četvrtina jednako je. Drugo rješenje je 5pi trećina, dakle pišemo 5pi trećina plus 2kpi. Evo, vratili smo se u zamjenu i uvrstili smo rješenja za t. Riješimo sada ove dvije jednakosti. Prvo moramo broj prebaciti na drugu stranu. Zatim zbrojimo ono što možemo. Zajednički nazivnik je broj 12, imamo 4pi plus 3pi, 7pi 12 plus 2kpi. Još moramo, da bismo dobili rješenje za x, pomnožiti sve sa 3. Puta 3. X je dakle jednako 7 puta 3, 21 pi 12 plus 6 kpi. Ili, kad se ovo skrati, to je 7 pi četvrtina plus 6 kpi k element z. Evo. Ovo je rješenje lijeve jednakosti. Sad moramo još dovršiti ovo ovdje. X trećina je 5pi trećina plus pi četvrtina plus 2kpi. Pomnožimo sa 3. 5pi trećina puta 3. Aha, ovdje moramo za početak još zbrojiti. 3, 4, zajednički nazivnik 12, pa sad imamo ovdje, kad proširimo sa 4, 20pi plus još 3, 23pi 12. Evo, pomnožimo to sve sa 3, x je jednako, 3 i 12 će se kratiti i ovdje ostaje onda u nazivniku broj 4. Brojnik ostaje nepromijenjen. Plus 6kpi. To je naše drugo rješenje. I zapišimo da je k cijeli broj. Pokažemo sada kako možemo primijeniti trigonometrijske jednadžbe u jednom svakodnevnom primjeru. Jednadžba yt je minus 6 kosinus pi trećina puta t. Modelira plutanje bove prema gore ili dolje na vodi. T je vrijeme u sekundama. Dakle, ovaj t je izražen u sekundama. Pitanje je koji je položaj bove za t jednako nula. Znači, u trenutku kad je počnemo promatrati. Da vidimo. Y od t je općenito minus 6 kosinus pi trećina puta t. Nije naznačeno, ali jasno je da ovo zajednički je unutar, odnosno argument funkcije kosinus. U početnom trenutku, kad je t jednako nula, ova jednadžba glasi ovako. Y od nula jednako je minus 6 kosinus pi trećina puta nula. Dakle, ako je t jednako nula, svuda smo na mjestu od t uvrstili nulu.
y od 0 jednako je minus 6 kosinus bilo koji broj puta 0 daje 0. Kolika je vrijednost kosinusa od 0? Znači, kut od 0 stupnjeva je ovdje, a kosinus od 0 je 1. Pa je rješenje minus 6 puta 1, odnosno y u nuli je minus 6. To znači da je u nultom trenutku bova na najnižem položaju, minus 6. Odredi kada je bova u ravnotežnom položaju. Što znači da je ona u ravnotežnom položaju? Ovdje ovaj minus 6 ispred kosinusa. Broj 6 znači amplituda. Maksimalno što može postići 6, a minimalno minus 6. To je ovdje. Ako želimo da je u ravnotežnom položaju, želimo da je rješenje ove jednadžbe upravo 0. Znači, niti odmaknuta prema gore, niti prema dolje. To znači da vrijednost y od t mora iznositi 0. Uvrstimo. Y od t je 0, jednako je minus 6 kosinus pi trećina puta t. Pitanje je u kojem trenutku, znači kada, u kojem trenutku, dakle nepoznanica je t. To je ono što želimo izračunati. Prebacimo za početak ovo na lijevu stranu. 6 kosinus pi trećina puta t jednako 0. Podijelimo sa 6. To je opet jednako 0. Pitanje je kosinus od kojeg kuta iznosi 0. Kosinus da je 0 je ovdje. To su ovaj gornji i ovaj donji kut. Dakle, moguća rješenja su pi pola i 3 pi pola. Odnosno, ovih pi trećina puta t iznosi pi pola plus 2k pi zbog periodičnosti ili pi trećina puta t iznosi 3 pi pola plus, naravno, 2k pi. Evo, sad još moramo riješiti ove jednakosti. Pi trećina puta t. Da bismo došli do t, moramo cijelu jednadžbu pomnožiti sa 3 kroz pi. Dakle, sa recipročnim brojem kako bismo se riješili ovoga. Dobit ćemo t je jednako pi pola puta 3 kroz pi. Pi se krati i imamo 3 polovice plus 2k pi puta 3 kroz pi. Opet se pi krati i ostaje nam 3 puta 2k. To je 6k. Izrazimo to u decimalnom. To je 1,5 plus 6 puta k. Dakle, nakon sekundu i pol plus svakih 6. Isto stvar napravimo ovdje. Pomnožimo sa 3 kroz pi. Dobit ćemo da je t jednako. Pi i pi će se skratiti. Ovdje je 9 kroz 2 plus, opet se pi i pi krati i dobivamo 6k. Odnosno, to je 4,5 sekunde plus 6 sekundi puta k. U ovim i ovim trenucima k je element z. Bova će biti u ravnotežnom položaju. Riješili smo zadatak, a s ovim zadatkom završili smo i sa ovom lekcijom.